Sad ćemo riješiti 14. zadatak iz ovog testa. Imamo pod A i pod B. A je već viđen. Ćemo ga samo ovako. Dakle, rastavimo na faktore, podcrtamo zajednički faktor. Imamo, ništa nije, ne treba prebacivati. Mijenjati redoslijed i onda opet ova zagrada, zajednički faktor. I to je to. To smo već vidjeli. Idemo pod ovaj B. O, B nam je interesantniji jer je to novi tip. Jel? Prepisao sam ga ovdje. I sad gledamo, nećemo 2 po 2, nego ćemo gledati ova tri člana. Što je to? To je kvadrat razlike. To je x minus 2 na kvadrat. Jer ovo 2 na kvadrat, to smo vježbali, ili to ste morali izvježbali sada. I sad je ovo razlika kvadrata, znači ovo je prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat, pa je to onda x minus 2 minus y puta x minus 2 plus y. Kužimo kako to ide i kako sam to izveo. To bi bilo to za ovaj zadatak.